Ovoga tjedna stiglo je novo idejno rješenje koje je prihvatljivo i nizozemskoj i osječkoj strani. Prema najavama, u prvoj 18-mjesečnoj fazi sagradit će se oko 200 stambenih jedinica, cijeli će projekt trajati nekoliko godina. O konkretnim rokovima u gradskoj upravi još uvijek ne žele govoriti, no nakon podulje stanke, prekjučer je održan novi sastanak s nizozemcima i stvari su se konačno počele pokretati. Krenit ćemo prosto, moram reći, ovom zonom ovdje, budući da postoji veći dio infrastrukture ovdje izgrađen, i od shopping centra do škole, pa škola je ovdje, ja? Tako da ćemo i zemljište u vlasništvu grada većim dijelom ovdje, a onda ćemo polako ići dolje prema istoku. Zemljište je dakle podijeljeno u zasebne individualne stambene cjeline, a Jugovački Bayer zadržao je svoje važno mjesto i u novom idejnom rješenju. Bayer u svom obliku ostaje, dakle on je tu jedna dodatna atrakcija, ovdje je nešto raklija izgradnja, njima se jako sviđa naša Europska avenija i trude se tu Europsku aveniju provući, naravno na jedan način kako se to radi na periferijama kao dodatno zelenilo i biti taj javni prostor žele oblikovati prema mjerilu pješaka, a ne prema mjerilu automobila i ja očekujem, ukoliko se ovo uspijemo realizirati, da će to biti najatraktivniji dio stanovanja u gradu Osijeku. A do toga je još dalek put. Da nije bilo krize vlasti u Osijeku prije nekoliko godina, prvi stanari bi možda već useljavali u zgrade na jugu 4. Ovako o naselju se još uvijek samo priča, no srećom barem se nije u potpunosti odustalo od projekta.